Sada prelazimo na prvu točku dnevnog reda, to je prijedlog odluke o davanju suglasnosti na prijedlog ugovora o prijenosu poslovnih udjela Loger d.o.o., trgovačkog društva Loger d.o.o. Pozdravljam gospodina Igora Korena, odvjetnika odvjetničkog ureda Kovačević, Koren i partneri. On će biti izvjestitelj po ovoj točci. Izvolite, odvjetniče. Dobar dan. Lijep pozdrav iz Rijeke. I moram reći da mi je vrlo zanimljivo na određeni način da je upravo nama u Rijeci povjerena mogućnost da mi odlučimo i kažemo nešto o održavanju broda, jer mislim da ako neki grad u Hrvatskoj ima s tim iskustvo, to upravo Rijeka. Samo ovoga, daleko veći brod, daleko su veći novci. I vjerujem da nećemo imati nekakvih većih problema, razumijem se. Dakle, ja sam samo odvjetnik, ja nisam političar, ne ulazim u sam sadržaj vaše odluke, da li nešto učiniti ili ne učiniti. Zamoljeni smo da izradimo prijedlog ugovora o prijenosu poslovnih udjela trgovačkog društva Loger. Mi smo jedan takav prijedlog ugovora sačinili. Gospođa gradonačelnica je, ukoliko se ne varam, dala svoj amandman koji je apsolutno prihvatljiv na način da se članak 6. tog ugovora pojednostavni i on glasi: ugovorne strane utvrđuju da je stjecatelj u cijelosti upoznat sa financijskom knjigovodstvenom dokumentacijom društva Loger d.o.o. Imamo dva prenositelja, gospodina Ferdinanda Zorovića i gospođu Martinu Mandel. Oni svoje udjele prenose bez ikakove naknade gradu Malom Lošinju. U naravi, onome koliko smo mi upoznati, jedina stvar na vrijednost tog društva je upravo u brodu i svemu ono što taj brod znači ili je značio kroz povijest Malog Lošinja i mogućnost da se kao takva vrijednost prezentira nekakvim budućim generacijama. Kod donošenja odluke o stjecanju tog udjela možemo stupiti i gledati cijeli ovaj problem na dva različita krajnja načina. Jedno je da razmišljamo čisto komercijalno, kao što je nekadašnji gradonačelnik grada Rijeke razmišljao da bi grad morao funkcionirati isključivo samo kao poduzeće. Druga krajnost je da moramo apsolutno uvijek i samo gledati društvenu opravdanost. Vjerojatno je istina negdje u sredini, da treba vidjeti i komercijalne, ali i društveno opravdane efekte određenog pravnog posla kojeg se poduzima. Čisto pravno, ovo je jedan vrlo jednostavan pravni posao, imamo jedno društvo kojem dva člana iz njega istupaju i prenose svoje poslovne udjele jednome novom članu koji je zainteresiran da te udjele stekne. Dakle, mi ne možemo sada ulaziti kao odvjetnici u nekakvu političku opravdanost ili u nekakve druge razloge zašto se udjeli stječu. Ali ako ih se stječe, onda je to jedini ispravni način da se sklopi takav ugovor i da udjeli budu preneseni na nekog novoga stjecatelja koji će s tim udjelima dalje raditi ono što smatra da je korisno. Dakle, ili će samostalno nastaviti upravljati s tim trgovačkim društvom ili će vidjeti da li je pod određenim uvjetima moguće u tom dijelu naći nekog novog partnera koji opet može biti bilo u sferi privatnog, pa neko drugo trgovačko društvo ili fizička osoba, ili od nekakve druge jedinice lokalne samouprave tipa županija ili Republika Hrvatska. Sve to govorim ne na pamet, nego čitav ovaj projekt Loger nikad nije bio samo projekt kojim je nastupala isključivo grad Mali Lošinj koji je jedinica lokalne samouprave, nego u tome svemu uvijek sudjelovala i županija Primorsko-goranska i Republika Hrvatska putem nadležnih ministarstava. Dakle, ne želim, ponavljam još jednom, ulaziti jer za to nismo ovlašteni, niti bi bilo to pristojno, na bilo koji način braniti ili ne braniti odluku, steknite udjele ili nemojte preuzeti udjele, ali mogu pravno tehnički objasniti da je dakle u naravi jednostavna operacija, jer nećemo više imati nekakve druge partnere s kojima se moramo dogovoriti na koji način i kako ćemo upravljati i voditi poslovne društva. Nakon sklapanja tog ugovora mora se provesti postupak pred sudskim registrom gdje će biti promjena članstva registrirana na način da će sada jedini član tog trgovačkog društva, ako tako vi kao nadležno tijelo odlučite,
biti grad Mali Lošin. To je znači u onom dijelu pravno-tehničkog što ja mogu dati pojašnjenje, ako je tu potrebno dati još nekakva druga tumačenja ili još detaljnije pojašnjenja, ja sam sada voljen odgovoriti na bilo koje vaše pitanje, bilo kojeg člana. Možda još prije, samo da još nešto dodam, jer uvijek razmišljajući čovjek stekne neke druge stvari, vrlo je važno odrediti o čemu mi pričamo. Mi pričamo o obliku društva koje je društvo s ograničenom odgovornošću. Dakle, njegova osnovna karakteristika je da član, osnivač, nikada ne odgovara za obveze društva. Dakle, u nekakvoj katastrofičnoj viziji, kada bi sve išlo naopako, vi biste ove udjele trebali steći bez ikakove naknade, ali kad bi nešto išlo naopako i kad bi društvo imalo određenih ekonomskih problema, vi ne bi imali obvezu na bilo koji način sudjelovati u pokriću gubitaka ili biti obvezni za dugove tog društva. U tom slučaju postoji dvije različite mogućnosti, jedan je predstečajni, a drugi je stečajni postupak. Dakle, društvo bi bilo išlo u stečaj i u stečaju bi onda vidjelo se da li ima imovine s kojima bi se mogli namiriti vjerovnici ako bi takvi jednog dana eventualno postojali. Naravno da to je sada ono u smislu što bi se moglo nama loše dogoditi ako društvo ne posluje pozitivno. U principu ništa. Društvo bi u tom slučaju bilo likvidirano, a imovina društva bi bila potrebljena da se namire prvenstveno potencijalni, odnosno postojeći vjerovnici. Ako bi nešto od te imovine dalje ostalo, onda bi ona bila raspoređena nakon zaključenja postupka stečaja ili likvidacije, bila bi raspoređena prvenstveno za pokrivanje tih troškova, a ostatak bi bio od vlasnika društva, u ovom slučaju od grada Malog Lošinja. Toliko za ovaj uvod, a sad sam spreman odgovoriti na svako vaše pitanje. Zahvaljujem odvjetniče na ovom izlaganju i otvaram raspravu po ovoj točci. Isto tako klikom na ručicu, ko želi raspravljati može se javiti. U međuvremenu nam se pridružila kolegica Marijana Dragoslavić, tako da nas je sad 13. Dubravko Devčić se javio. Izvolite, gospodine Devčić. Mikrofon samo ukopčajte. Ovako, ja ću prvo pitanje samo postaviti ovoga gospodinu Korenu. Pa, zanima me po kojoj odredbi zakona o lokalnoj samoupravi grad može preuzeti drugo trgovačko društvo. Ja ne mogu u ovom trenutku reći točno koja bi to mogla biti odredba, jer ne znam, nisam spreman u ovome, međutim sasvim sigurno u praksi mogu reći kad bi to bilo zabranjeno, onda vi ne biste mogli imati niti jedno trgovačko društvo, ne samo vi, nego niti jedna jedinica lokalne samouprave ne bi mogla raspolagati udjelima ni u jednom trgovačkom društvu, a znamo da to nije tako. Dakle, nema zapreka da jedinica lokalne samouprave preuzme udjele bilo kojeg trgovačkog društva u Hrvatskoj. Postoje određene zapreke, a one se odnose na posebna društva. To bi recimo bilo da preuzmete djelatnost apoteka, da preuzmete djelatnost trgovina oružjem, da preuzmete nekakve druge posebne djelatnosti koje su posebnim zakonima definirane uvjeti kada, tko i kako može biti osnivač. U ovom konkretnom slučaju mi imamo trgovačko društvo koje po svojoj djelatnosti ne spada ni u kakvu specijalnu djelatnost koja bi bilo kome zabranjeno da u njemu sudjeluje ako netko smatra da ima interes u tome sudjelovati. Ja kao odvjetnik ne mogu i ne želim ulaziti da li vi imate ili nemate interes. To ste vi ovdje kao gradski vijećnici koji će odlučiti da li imate interes ili ne, ali pravno za to zapreke nema. Kad bi je bilo, onda bi bilo nekakvom posebnom zakonu gdje bi rekli da to mogu biti samo osnivači fizičke osobe ili pravne osobe koje nisu jedinice lokalne samouprave. Zahvaljujem na odgovoru. Da li imamo još dodatnih pitanja? Ono,
Izvolite. Dobro, izvolite. Da, rekli ste gradovi, općine su vlasnici trgovačkih društava, jesu. Ako su oni bili osnivači tih trgovačkih društava ili su nekada davnine postali bili dionici trgovačkog društva. Ali ja u zadnje vrijeme nisam čuo, čak je intencija po naputku i Europske unije i tako dalje, da se gradovi riješe svojih udjela u trgovačkim društvima. Pa evo ga, vidite, takav propis u Hrvatskoj nije nikad usvojen. Dakle, vi nemate niti jednu zakonsku odredbu koju bi gradu zabranila da bude član nekakvog društva. Mogu odgovoriti, iako je to vrlo nepopularno, kontrapitanjem, zašto grad Rijeka upravlja Galebom. Dakle, imamo paralelu, nisam čuo, upravlja brodom Galebom. Imamo paralelu u praksi kojom su sva nadležna ministarstva pa europski fondovi odlučili financirati taj brod. Dakle, ja mogu samo se pozvati na tu paralelu i mogu reći da u zakonu ne postoji odredba koja bi gradu zabranila da ima takvu djelatnost. Ne znam da li ste vidjeli, evo danas je objavljeno na primjer u Indeksu, Republika Hrvatska je otvorila u Zagrebu trgovinu prehrambenim artiklima. Ima li to logike? Nemam pojma, ali nije zabranjeno. Ja nisam vama postavio pitanje o djelatnosti, mogućnosti djelatnosti. Grad Lošinj ili bio koji drugi grad može djelatnom se baviti ako bude osnivač tog trgovačkog društva. Ali ja sam postavio vama pitanje za otkup trgovačkog društva. Znači kupuje drugo trgovačko društvo. Dobro, to je jedno pitanje vama, ali ja ću sad još postaviti dalje malo šire, me interesira. Tu piše da smo mi upoznati sa cjelokupnom poslovnom, financijskom i knjigovodstvenom dokumentacijom i tako dalje. Nažalost, mi kao gradski vijećnici... Ne postavljam više vama pitanje, postavljam predlagatelju pitanje. Mi kao gradski vijećnici nismo sa nikakvom financijskom i knjigovodstvenom dokumentacijom u svezi trgovačkog društva Loger upoznati, barem ja ne, a mislim i moje kolege. Hvala. Prosto da mogu samo pravno pojašnjenje, pa onda nakon toga bih pustio odgovor gospođi gradonačelnici ili kome već, ne znam. Dakle, sva financijska izvješća svih trgovačkih društava su u svakom trenutku svakom dostupni uvidom u sudski registar. I vi u ovom trenutku, ako stisnete sudski registar, stranice sudskog registra, kliknete Loger d.o., imat ćete račun dobiti gubitka, imat ćete bilancu i način upravi, odnosno pokriča gubitaka, ali isplatu dobiti. To je javni podatak u bilo kojem trenutku svakome dostupan za svako trgovačko društvo, uključujući moje odvjetničko društvo koje je privatna firma. Dakle, iz tog razloga se smatra su ti podaci dostupni i da svatko može biti s njima upoznat. To je moje pravno objašnjenje, ali ostatak ostavljam onima koji su za to napravili. Ja isto tako mogu na vaše pravno objašnjenje isto tako reći nešto, ako predlagatelj predlaže nama gradskim vijećnicima, nije naša obaveza kao gradskog vijećnika da studiramo i tražimo okolo podatke. Mi po određenoj točki, ako se radi, moramo te podaci nam biti prezentirani da bi mogli donijeti pravilnu odluku o tome. A ne da mi tražimo, znači grad Mali Lošinj ako predlaže nešto, on nam sve podatke mora dati da nam budu na uvidu. Dobro, zahvaljujem odvjetniče. Ja smatram da ja na to nemam što odgovoriti, stvarno. Da, evo ga, ja. Dobro. Zahvaljujem gospodinu na komentaru, ja sam u onom pravnom dijelu iskomentirao, ali ovom drugo stvarno nemam što reći, to je dio što prelazi moju nadležnost. Mogu samo zahvaliti gospodinu Devčiću na konstruktivnoj konstrukciji, kritici i konstruktivnom razgovoru. Mislim da sve što je rekao je sasvim normalno, razumljivo, uobičajeno, nemam nikakvih primjedbi, što sam znao sam odgovorio. I hvala lijepo gospodinu Devčiću. Zahvaljujem odvjetniku. Hvala vama. Evo, predlagatelj je gradonačelnica, pa možda ona može dati pojašnjenje. Izvolite. Evo, ja ću ukratko reći, mislim da su, upravo smo vijećnicima proslijedili sada na mail, dobit ćete analizu financijsku koja je izražena vezano za
društvo Logar, naravno temeljem svih aktualnih važećih javnih dokumenata, dostavljenih i tako dalje. To je, evo, mogu reći da je to propust naše strane, da vam nismo to dostavili odmah u materijalima. Mi smo, naravno, naše stručne službe, odvjetniku se zahvaljujem gospodinu Koranu koji je sa pravne strane dao odgovore i naravno formalizirao i ugovor, isto tako za koji smo predložili isto tako i ovaj amandman da se na neki način pojednostavi članak 6 postojećeg ugovora, koji isto tako omogućava da se mogu napraviti i nekakve dodatne revizije, jer evo u tom članku je to je uvedeno u ugovor iz razloga što se revizija već napravila, pa je smatrano zapravo da se ista ne mora ponavljati, ali smo na neki način pojednostavili. Bit će vam dostavljena naravno cjelokupna analiza koja se temelji na svim onim dokumentima koji su javno dostupni, kao što je rekao gospodin Koren. I nikakvih nekakvih zakulisnih ili nekakvih drugih informacija nema, te temeljem toga, ali evo, to smo znali naravno i prije, ali smo sukladno odluci gradskog vijeća od prošlog puta pristupili analizi svih tih dostupnih podataka od strane trgovačkog društva, ne bi li zapravo taj proces preuzimanja naravno bio transparentan i svima jasan. Zahvaljujem gradonačelnici. Kolega Devčić. Pa evo, ja samo mogu opet reći, nije prvi put da se dešava, mi trebamo donijeti neku odluku, a nama se upravo u ovom trenutku šalju materijali koji su nam trebali dostaviti neke upite, odgovore itd. na naša pitanja. Dobro, zahvaljujem. Gospođa Marlen Vlašić se javila za raspravu. Da, ja imam pitanje, ako preuzmemo trgovačko društvo Logar, po kojem zakonu, odnosno ko uvjetuje da se on ne može komercijalizirati i prije proteka onih 5 godina, ako mi njega preuzmemo, platimo nekakve dugove koje on, ako ima, prema kome. Ako smo ga kupili, zašto, po kojem to zakonu se njega ne može komercijalizirati? Zahvaljujem na pitanju. Ne znam da li tu odvjetnik ili... Evo, ja mogu odgovoriti. Znači, ja sad ne znam po kojem zakonu, ali po propisu zapravo po kojem je financiran izrada u sklopu projekta, europskog projekta Mala Barka 2, na koje je taj projekt obnove Logara na Rezinac bio uopće prijavljen. Uvjet je zapravo tih projekta, odnosno Europske unije, da ta bespovratna sredstva se daju uz određene uvjete. Jedan uvjeta od tih je da se zapravo 5 godina taj brod ne može i koristiti u bilo kakve komercijalne svrhe. Naravno, dostupne su isto tako nekakve druge mogućnosti, međutim, isključivo da on bude komercijaliziran, u ovom trenutku to nije moguće. Taj rok čini mi se da je počeo teći od 2017. konca 2017. i on traje do 2022. godine. Zahvaljujem. Da li imamo još pitanja? Nemamo. Onda zaključujem raspravu i glasamo o prvoj točci. To je prijedlog odluke o davanju suglasnosti na prijedlog ugovora o prijenosu poslovnih udjela trgovačkog društva Logar d.o.o. Tko je za ovakvu odluku? Onda 9 glasova za i 4 glasa protiv. Dakle, odluka je usvojena većinom glasova. Prelazimo na drugu točku dnevnog reda. Ja bih vas sada sve pozdravio ako nema više potrebe. Zahvaljujem odvjetniče, pozdrav i dobre blagdane vam želim, vama i obitelji. Ako Bog da, nadam se da ćemo se prvi put ipak vidjeti na Lošinju. Ovo mi je lijepo, ali ja više volim biti kod vas. Sretno svima. Hvala vam. Hvala također. Hvala također. Također, Dženja.
prijedlog druge izmjene.